Srednje Podunavlje jedno je od posljednjih živih riječnih sustava u nizinskoj Europi. Čini ju moćni Dunav, kulturno i ekonomsko središte starog kontinenta, te Drava. Ovdje su ove rijeke u neočekivanom izdanju, očuvane prirode i divlje. Različiti povijesni događaji očuvali su poplavnu nizinu ovog područja, pa je ljudi nisu pretvorili u obradive površine. Kao rezultat, Srednje Podunavlje ostalo je relativno očuvano od regulacija koje su ugušile ostale europske rijeke. Park prirode Kopački rit s hrvatske strane te nacionalni park Dunav-Drava s Mađarske dragulj su u kruni europske Amazone. To je dom za orlove štekavce, jelene i druge rijetke i ugrožene vrste. Poplave održavaju na životu tršćake i poplavnu šumu, što je zaista rijetka slika na starom kontinentu. Srednje Podunavlje nalazi se na dodiru Mađarske, Srbije i Hrvatske. To je srce Evropske Amazone, kako nazivamo UNESCO-ov rezervat biosfere Mura, Drava, Dunav. Dunav tu dolazi nakon dugog puta po srednjoj Europi, te je širok već 400 metara. Ovdje on tvori prostranu poplavnu nizinu šuma, vrba i topola, pješčanih otoka, rukavaca i močvara. Drava je jedna od najvažnijih pritoka Dunava. Dotiče se zapada, a najveći dio njenog donjeg toka čini granicu Mađarske i Hrvatske. U ovom dijelu ostala je očuvana od brana i regulacija. Obje rijeke još obiluju starim kanalima, mrtvicama i živućim rukavcima. I Dravu i Dunav krase mnogobrojni otoci i sprudovi s brojnim živim bićima. Strme erodirane obale vrlo su važne za specijalizirane vrste ptica. Bregunice kopaju gnjezda duboko u mekoj zemlji. Na sličan način gnjezde se pčelarice i vodomari. Ovi prostori samo su posljednji veliki ostaci prirode uz Dunav. Stare karte pokazuju mnogo širu poplavnu nizinu u čitavom području rijeke. Povećanje broja stanovništva i potreba za obradivim površinama prisilili su ljude da se sve više približe rijeci. Oduzimali su joj zemlju i isušivali močvaru. Također, ljudi su se nepromišljeno naseljavali na mjestima sklonim poplavama. Živeći tako blizu rijeci, postajali su žrtve poplava i erozije. Kako bi se zaštitili, ljudi su gradili nasipe i tako ograničavali poplave. Da bi spriječili eroziju, učvršćivali su obale rijeka kamenjem. Plovidba rijekom i održavanje plovnog puta donijeli su nove regulacije. Rijeka je djelomično pretvorena u kanal, a riječna dinamika poremećena. Veza s poplavnom nizinom je prekinuta, a močvarna područja isušena. Poplavna nizina je smanjena ili čak nestala, a time i njena biološka raznolikost. Iako uvelike očuvana, poplavna nizina Srednjeg Podunavlja je svedena na svega 30% prvobitne poplavne nizine. Regulacijom rijeka ljudi su se htjeli osigurati od poplava. To se, nažalost, nerijetko pokazalo kao lažna sigurnost. Riječni sustav vrlo je složen. To nije samo voda između dvije obale. Poplave i erozija nisu nešto samo po sebi negativno. Upravo suprotno, to je ključ žive nizinske rijeke. Nizinske rijeke meandriraju. Na jednoj strani erodiraju obalu, tamo gdje je struja najjača. U isto vrijeme, na drugoj strani talože sediment. To je spor proces, ali godinu za godinom nastaje zavoj, odnosno meandar.
Meandrirajući kroz stoljeća, rijeka mijenja svoj tok. Znanstvenici su shvatili da je povezanost rijeke sa njenom poplavnom nizinom ključna za funkcioniranje cijelog sustava. Poplavnu nizinu čine šume vrba i topola, rukavci, mrtvice, travnjaci. Iako su smatrane štetnima za ljude, poplave su dio prirodnog ciklusa rijeka. U proljeće Dunav buja nakon jakih kiša. Nesputan od kamenih regulacija, ovdje se u europskoj Amazoni prelijeva u poplavnu nizinu. Voda ulazi duboko u zaleđe preko kanala Dunavaca ili fokova, kako se zovu u Mađarskoj. Voda puni rukavce, mrtvice, stare depresije, šumu, travnjake i tršćake. Drava ima ledenjački režim i buja kasnije. Topljenje snijega i leda u Alpama pokreće sezonske visoke vode. Vodeni val dolazi u nizinu i pridonosi plavljenju. Biljkama i životinjama poplava ne smeta. Vrbe mogu izdržati u vodi mjesecima. Trska i ostale močvarne biljke još duže. Voda privlači mnoge životinje. Orao štekavac, crne rode, dabrovi i vitre samo su vrhunac ogromne biološke raznolikosti. Obilje hrane, mjesta za gnježđenje i rast mladunaca ključni su za opstanak ovog začuđujućeg prirodnog bogatstva usred davno kultiviranog evropskog kontinenta. I ljudi su se u prošlosti znali adaptirati okolišu, poplavama i ciklusima visokih voda. U Mađarskoj je stanovništvo otvaralo manje kanale zvane fokovi, kojima je voda otjecala duboko u niska močvarna područja poplavne nizine. Te su močvare bile važna mjesta za mrijest riba, pa je ribolov bio osnova lokalnog gospodarstva. Mađarski ribari koristili su različite metode i oruđa za hvatanje ribe u fokovima. Funkcionalna poplavna nizina srž je zdravog ekosustava, ali i hidrologije. To je ujedno i najbolja obrana od poplava. Močvarna područja mogu pohraniti ogromne količine vode iz Drave i Dunava. Ta bi suvišna voda inače mogla poplaviti naselja, što se već i događalo u središnjoj Europi gdje su rijeke regulirane. Regulacija rijeka sprječava male sezonske poplave, ali može prouzročiti velike katastrofalne poplave. Regulirana rijeka gubi vezu s poplavnom nizinom, te se suvišna voda nakuplja u koritu rijeke. Nakon jakih kiša uzvodno, korito više ne može izdržati toliku vodu i rijeka se, nažalost, ponekad izljeva u naselja. Nekad su rijeke plodile tlo, ali sada su farmeri prisiljeni oplemenjivati tlo skupim umjetnim gnojivima koja zagađuju zrak, tlo i vodu. Regulacija rijeka donosi sa sobom i druge neželjene posljedice. Regulirana rijeka se ukopava i još više gubi kontakt s poplavnom nizinom koja postupno presušuje. Ukopavanjem rijeke opada i razina podzemnih voda, što dovodi do isušivanja šuma i polja. Poplavna šuma ne samo da podnosi dugotrajnu poplavu, već je prilagođena i na eroziju. Vrbe i topole rastu izvanredno brzo, ponekad i više od metra godišnje. Rijeka će erodirati jednu obalu, ali će na drugoj strani sedimentacijom stvoriti novo stanište za šumu, vrbe, topole i drugih biljnih zajednica. Za vrijeme poplave milijuni litara vode u dodiru su s močvarnom vegetacijom i tlom. Biljke i mikroorganizmi za svoj rast uzimaju hranjive tvari iz poplavne vode. Na taj se način rijeka pročišćuje od zagađenja iz industrije, gradova i poljoprivrede. Prolaskom kroz tlo dodatno se pročišćava i na kraju cijedi u podzemne rezervoare koje koristimo kao izvor pitke vode. Šarani i druge vrste riba dolaze iz rijeke u poplavljenu nizinu da bi se mrijestili.
Vodena vegetacija i smanjena brzina vode pogodni su za razmnožavanje i odlaganje jaja. Kad odraste, riba se potom vraća u rijeku. Razvijene evropske nacije polako vraćaju meandre izravnatim rijekama. Iako veliki projekti revitalizacije meandriranja u bliskoj budućnosti nisu mogući, Mađarska je već poduzela prve korake. Uklonjeno je ili rekonstruirano nekoliko regulacijskih struktura na Dunavu i Dravi. Nacionalni park Dunav-Drava i Mađarsko vodno gospodarstvo uklonili su dijelove tepera u blizini grada Baje, tako da voda može slobodno teći. Na taj način manji rukavci dobijaju vodu i duže traju. Očuvano je stanište i biološka raznolikost. U sklopu sličnog projekta na Dunavu u Mađarskoj, tehničkim mjerama sprečava se zatrpavanje sedimentom jednog starog rukavca. Na samom ulazu u rukavac podignuta je mala brana koja zadržava vodu u poplavnoj nizini, održavajući na životu važno močvarno stanište. Dobar dio srednjeg Podunavlja već je zaštićen. Hrvatska je proglasila park prirode Kopački rit, a Srbija Gornje Podunavlje kao posebni prirodni rezervat. Mađarska je osnovala nacionalni park Dunav-Drava. Najveći dokaz izvanredne vrijednosti ovih rijeka je proglašenje Mure, Drave i Dunava kao UNESCO-ov rezervat biosfere. Dok su koristi od očuvane rijeke poput prirodne obrane od poplava ili samopročišćavanja vode vrlo važne, lokalno stanovništvo također treba imati koristi od očuvane poplavne nizine na održivi način. Turizam je jedna od opcija. Dunav privlači sve više turista svake godine. Veslanje je jedinstveno iskustvo. Čovjek se osjeća gotovo bespomoćno usred moćne rijeke. Veslači izlaze na pješčani otok da bi istražili okolicu i život specijaliziran za pjesak. To je i dobra prilika da se ostave tragovi u djevičanskom pjesku. Plivanje u Dunavu je dobro za osvježenje u vrućim danima. Vrhunac izleta je ulazak u rukavac, u samo srce divljine. Mir, tišina i spokoj koji povremeno poremeti glasanje orla štekavca, roktanje divljih svinja ili iznenađeni skok jelena i košuta ostavljaju dubok dojam na veslače. Ribolov također ovisi o zdravoj populaciji riba, koja pak ovisi o očuvanoj poplavnoj nizini. Ribiči to znaju od davnina i njihov život ovisi o rijeci. Ekstenzivno stočarstvo još je jedna od održivih aktivnosti. Zato ne trebamo mnogo pesticida i umjetnih gnojiva koji zagađuju okoliš te su opasni za ljude. U Mađarskoj je sivo govedo gotovo izumrlo, ali danas se vratilo. Paša stoke održava travnjake i njihovu biološku raznolikost. Razumijevanje procesa u poplavnoj nizini od ključne je važnosti za zaštitu prirode i održiv razvoj. Zato su izuzetno važni interpretacijski centri. Školska djeca dolaze u muzej Bijele rode u selu Kolked u Mađarskoj. Izložba prikazuje život ovih ptica, njihove migracijske puteve i njihovu važnost u hranidbenim lancima močvarnih područja. Djeca također uče i o prirodnim vrijednostima Nacionalnog parka Dunav-Drava, ali i o eksperimentima za određivanje kvalitete vode. U
U hrvatskom dijelu Srednjeg Podunavlja školska djeca posjećuju ekocentar Zlatna Greda, duboko u šumama Kopačkog Rita. Ekocentar se nalazi u pustari Zlatna Greda. Mnogima je to prvi kontakt s divljinom, ali i domaćim životinjama. Uče se čitati tragove i snalaziti u prirodi. Uz poučne table i vodiče uče o stanovnicima šume poput jelena, divljih svinja, vodozemaca i gmazova. Uz vodu imaju priliku vidjeti rijetke ptice močvarice, prepoznati tragove vidre, kao i upoznati močvarne biljke. Saznaće nešto o povijesti pustara, nekad izoliranih naselja šumara i poljoprivrednika. Spoznaće važnosti pustare Zlatne Grede i saznati zašto je zaštićena kao kulturno dobro. Brojnim radionicama dobit će priliku saznati više o metodama zbrinjavanja otpada, kao i svjedočiti proizvodnji meda. Samo održiv razvoj omogućuje suživot čovjeka i prirode. Pomno planirano gospodarenje rijekama, zasnovano na modernim, znanstvenim činjenicama, može nam donijeti kvalitetan i zdrav život, te očuvati najbolje od prirode. Srednje Podunavlje na dobrom je putu da to ostvari. Razmislite o problemima Dunava.